posljednje vrijeme bilo je dosta aktivnosti koje se tiču članova udruge Zaboravljeni branitelj, jedne od najbrojnijih udruga na prostoru Federacije BiH pa i cijele Bosne i Hercegovine. Tim povodom danas smo ovdje s gospodinom Vladom Marušićem, koji obnaša dužnost tajnika spomenute udruge. Oni su ovih zadnjih dana imali nekoliko zanimljivih sastanaka, evo konkretno jučer sastanak s gospodinom Mladenom Begićem, ministrom za prava branitelja u vladi Županije Zapadnohercegovačke. Pa ukratko, Vlado, može najprije jedan izvještaj s ovog jučerašnjeg sastanka. Može. Znači, imali smo jučer dogovoren sastanak sa ministrom branitelja Županije Zapadnohercegovačke, gospodinom Mladenom Begićem, i taj sastanak je trajao oko 2,5 sata. I s tim sastankom mi, predstavnici udruge Zaboravljeni branitelji sa područja cijele ŽZH, na čelu sa predsjednikom Dragom Grbavcem, Franjom Hrstićem, ja iz Gruda, gospodin Glavaš i Vjeko Dragoja iz Pušća, mi smo zadovoljni praktično u potpunosti s time razgovorom. Ja osobno nikad nisam imao ništa protiv gospodina Begića, to sam i više puta i govorio, ali jučer smo utvrdili neke stvari. Htjeli smo jučer da skinemo jedno zvono, odnosno stigmu koja prati ovu udrugu od početka. Kako ona multietnička, multinacionalna, zašto u njenim redovima ima i pripadnika oružanih snaga Federacije muslimana. Zato smo ukratko rekli da je se zakon pravio za sve pripadnike oružanih snaga gdje se nalazi Jarmija Bih i tako dalje. I gdje je on nama rekao kako on nema nikad ništa nije rekao protiv nas i nije nas nikad nigdje ocjenjivao, već dapače činio je sve u svojoj moći, u svojoj nadležnosti na području županije da nama pomogne. Međutim, mi smo mu ukazali na one stvarne činjenice da nismo ušli u proračun nijedne općine u županiji zahvaljujući garnituri HDZ-a. Tražili ste kod svih općina? Od svih općina smo tražili da uđemo u proračun, nismo ušli, da smo se obraćali za urede i za ostale vrste pomoći, međutim našli smo neki zid zbog te stigmatizacije koja nas je pratila od početka. Međutim, on je nam rekao konkretno bit će proračun županije 31. sa 3. i gdje je on nama preporučio da mi apliciramo po javnom pozivu, javnom natječaju koji će biti za sve udruge proistekle iz rata i gdje je on obećao da ćemo imati ravnopravan tretman i udruge i pojedinci. A ja vrlo dobro znam, pouzdano znam da je se taj čovjek koji se god obratio branitelj, dakle branitelj u tom ministarstvu za odobranje jednokratne pomoći, gdje je on davao u okviru svojih mogućnosti koje su izuzetno male, 300.000 maraka je njegov proračun, da je pomagao ljudima za odobranje jednokratnih pomoći koje su tek kap u moru pomoći za jednog branitelja. A da ne govorimo kako je pomagao pri liječenju članova obitelji naših branitelja. Prema tome, on je rekao, kogod od vas ima nekoga, slobodno se javi, ja ću u svojim mogućnosti preko svog povjerenstva utvrditi uz kriterije propisane zakonom za dobijanje takvih pomoći i za vašu udrugu kao i za ostale udruge. Znači, riječ je o tim, nazovimo ih jednokratnim pomoćima, a ne o nekim drugim vidovima. Ma, smo vas dobro razumijeli. On je nama objasnio, mi znamo da o jednokratnim pomoćima za članove, ne samo naših, za gore branitelja, pomagao je već drugim braniteljima i drugim udrugama koje su opcirali kod njega po javnim pozivima i tako dalje. Međutim, mi nismo bili upoznati zbog nekih razloga sa programima koje nudi županija ministarstva za sve udruge, iako smo mi njemu rekli jučer, naš glavni cilj sastanka je bio da mi njemu ukažemo kako imamo namjeru osnovati braniteljske zadruge na području sve 4 općine i gdje on nam je odmah rekao kako su već neke zadruge se formirale i gdje je on sa nekom ekipom morao naći način da ugasi te fiktivne braniteljske zadruge. Mi smo rekli, mi radimo na braniteljskim zadrugama već 2 godine, iscrpne materijale smo pripremili i u tom smislu ćemo ići ka registraciji, gdje je on nama rekao pomoć pri registraciji, a mi smo se obvezali sa svoje strane da ćemo časno i pošteno uključivati naše članove u te braniteljske zadruge koji će se zapošljavati, samo zapošljavati, hraniti sebe i djecu svoju. A ta jednokratna pomoć, to je jedno sredstvo koje treba ukidati, jer nije dobro. Bolje da ljudi rade i zarađuju nego da im se dijele te jednokratne pomoći. Dobro, što se tiče samih ovih zadruga, pretpostavljam da je riječ o zadrugama nalik onima koje već godinama postoje, egzistiraju u susjednoj Republici Hrvatskoj. Po tom uzoru mi smo i krenuli da osnuju se 4 braniteljske zadruge u koje samo neće ući
pripadnici zaboranih branitelja, već i drugih branitelja zainteresirani za taj vid. I po uzoru na hrvatske zadruge, braniteljske zadruge, kojih ima, čini mi se, već preko 300 u Hrvatskoj registrirani, koje egzistiraju i zapošljavaju ljude, i gdje ljudi preko tih zadruga vrše rehabilitaciju svojih članova, a nije im glavni cilj ostvarivati neki prihod, iako je to bitno. On kaže, ovdje se krenulo smjerom da se ljudi ostvaruju prihod. Međutim, mi smo njemu rekli, mi ćemo kombinirati. Znači, da se ostvaruje prihod i da se naši članovi rehabilitiraju. A ono što je čovjek rekao, što je istina, već su neke registrirane fiktivno od nekoliko članova i koje su samo aplicirali na određene novce i gdje su neke bile primorane i vratiti novce koje je dala, recimo, Vlada Republike Hrvatske, jer nisu opravdali uložena sredstva Vlade Republike Hrvatske. A mi, pošto smo zaboravljeni branitelji, mi to ne želimo. U to ulaz, kad smo mogli durati ovoliko godina, da ne dobijemo ništa, možemo časno i umjeti. Pitat ću vas još, pošto ste, znači, član, tajnik udruge u kojoj, kao ste sami rekli, su pripadnici sva tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, tako i iz reda ostalih naroda. Imali ste ranije određene kontakte i na federalnoj razini vlasti, konkretno s gospodinom Zukanom Helezom, dosadašnjim ministrom branitelja u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Ovih dana svjedočimo formiranju nove vlasti na federalnoj razini. Evo, ne znam jeste upoznati, vjerojatno ste čuli da je imenovan, potvrđen i novi ministar branitelja, dosadašnji, znači, čelni čovjek SDA u Tuzli. Bila su neka obećanja, evo, baš iz Begićeve stranke, iz vrha njihove stranke, da će Hrvati imati ministra u federalnoj vladi u ovom novom sazivu, međutim, to se nije dogodilo. Kakva su vaša razmišljanja, hoće li biti tu nekog sada pomaka nakon što je došao čovjek iz redova SDA umjesto čovjeka koji je bio iz redova SDP-a? Dakle, da napomenemo kako smo jučer isto akcent bacili baš na to pitanje, formiranje federalne vlade i konkretno pitanja federalnog ministra branitelja, gdje nama gospodin Begić rekao kako su u opciji u igri dva imena iz Demokratske fronte, neki Safet i taj general, vjerojatno što će biti imenovan. On je rekao s svoje strane, više bi volio, više bi odgovaralo hrvatskom narodu taj Safet iz Demokratske fronte, jer on imao s njime neke dobre prijašnje kontakte, dok s ovim drugim, to je general Armije Bih neki, nisu baš dovoljni. Međutim, ono što mi vjerujemo i čemu se nadamo, je sljedeće, da sada ovu vlast federacije čine predstavnici HDZ-a, SDA i Demokratske fronte. I sve te tri stranke morat će dobro surađivati po bilo kojem pitanju. Znači, bez obzira što bude taj general Armije Bih, mi čvrsto vjerujemo da će se stvar rješavati na način da ne bude oštećena ni jedna strana. Ovdje poglavito se misli na Hrvate i Muslimane. E sad, ta Demokratska fronta na čelu sa Željkom Komšićem, on će vjerojatno biti kao neki balans između te dvije stranke, ali bez obzira na tog generala, o kojemu baš ne bije dobro, dobar glas, ka ne bije, iskreno, ja mislim da Hrvati imaju mehanizme da se ne događaju neke stvari kao za vrijeme Zukana Heleza, kada je donosio on neke protivustavne odluke, protivzakonite odluke, pa padale na sudu, pa i on je dobijao na sudu i to je se vrtilo u krug. Mi očekujemo konkretno da se poboljša status pripadnika hrvatskog naroda, odnosno HVO. Pa međutim, da se vratimo dva, tri dana prije, kad smo imali jedan isto razgovor u petak sa Mario Karamačićem, predsjednikom HSS-a, i on rekao kako ima prijedlog da se unutar federalnog ministarstva branitelja formiraju dva odjela, dva sektora za HVO, dva fonda. Fond HVO, fond Armije BiH, s čime smo se mi složili, to bi bila dobra stvar. Ako se na tom bude ustrajavalo, mislim da će Hrvati kroz taj koncept dva fonda puno bolje proći. Tako je bilo u početku zamišljeno, ali nešto je se ukinulo i tako dalje. Samo da ne ostane na obećanju, kao što inače se nažalost događa s vašom udrugom, imali ste, kažete sami, raznorazne te sastanke, susrete, obećanja sa gotovo svih strana, ali evo do sada nije bilo nekih značajnije pomoći. Nije bilo iz razloga što se događale neke okolnosti uvijek usput. Kad smo mi sa Zukanom Helezom, bivšim ministrom, razgovarali vezano za taj zakon, on je rekao, ja ću vam pomoći da on prođe vladu, to čitanje na vladi, i on je prošao stvarno istinski taj prijedlog zakona. Međutim, dogodili su se masovni prosvjedi Bosne i Hercegovine, dogodili su se poplave i sad smjena vlasti.
sve to nešto, nešto išlo u kontinuitetu na Zadrugin, tako da taj naš prijedlog zakona, izmjena i dopuna zakona, nije došao na dnevni red parlamentarne skupštine. Mi očekujemo da će sad, kad se formira ova vlada i skupština federacije, istinski, kad zaživi, da će naš prijedlog izmjena i dopuna tog zakona ići na čitanje i gdje su nam sve stranke obećale pomoć da, da taj zakon prođe. A mi nismo mutavi, mi znamo da moramo saudarati na sve tri strane i već smo praktično dogovorili, jutro sam je javio tajnik iz Dušu, Franjo Hrstić, kako je već su odaslani pozivi i za HDZ, BiH, i za SDA, i za Demokratsku frontu, gdje ćemo lobirati kod te tri stranke da naš zakon prođe. Jer to je istinski zakon o braniteljskom dodatku, braniteljskoj nagradi za pripadnike oružanih snaga federacije koji nemaju nikakvih prava po osnovu učešća u ratu, bez obzira da li je u radnom odnosu i da li je u mirovini po osnovu rada. Tako da ljudi znaju. Znači, to je braniteljski dodatak, 6 maraka, mjesec dana rata, prva crta bojišnice, puta broj mjeseci i od toga ne odustajemo, niti ćemo odustati. I znači, dok mi ne dobijemo naš zakon, dok se ne usvoji, mi ne odustajemo. A kad dobijemo naša prava kroz taj zakon i rješavanje zdravstvene i socijalne zaštite naših članova na nivou županije, mi gasimo udrugu, dakle, transformiramo se u braniteljske zadruge i na tom radimo. Kako smo govorili od samog početka do kraja, nismo kao političari, jedno govorimo, drugo uradimo, ali naš cilj znači ostvariti prava kroz zakon i zdravstvenu i socijalnu zaštitu, transformirati se u braniteljske zadruge i u gas udrugu. Jer nije potrebno da bude parazit ovog društva, a tak je na tisuće u Bosni i Hercegovini. Isto, evo, mi vam i ovom prilikom želimo da imate uspjeha u svemu tome i da zaboravljeni branitelji u buduće ne budu više zaboravljeni. Hvala vam.